Ja znam da ova govornica pomalo služi i za neku osobnu, znači promiđenu, promicanje, pa se to stavi na ove neke stranice, kako se neko zalaže. I ministrica, ovim pričama, ko ste vi rekli, sam ja spominjao pravilnicima, zakonima, da smo pokušali nekoliko puta donijeti ove zakone, znači i za osnovu, i za srednju školu, i zakon u udžbenicima, i tako da. Znači sve smo mi ovo čuli, ovi koji smo dugo godina, znači u ovoj zastupničkoj skupštini, tako da ovo za nas nisu vam baš nikakve novine. Treba tražiti rješenje. I što kažete, oni traže suprotno zakonu, jer kao što imaju kolege u drugoj županiji. Znači, osnovno je da je školstvo je u ingerencijama županije. Županija Zapadna Hercegovačka je, znači, to je administrativna jedinica u federaciji i ne treba se porediti po tome ni sa Sarajevskom, ni sa Mostarskom, ni sa bilo kojom županijom. Naše mogućnosti su onolike koliko jesu. Ja bih volio da su naše mogućnosti još veće nego što su u drugim županijama i da naši profesori imaju plaće ne 1200 maraka ili 1400, nego 2000 maraka. Na tome, to je isključiva nadležnost, znači skupštine i financijske mogućnosti našeg proračuna. Ovo što kažete, svi mi podržavamo i prosvjetne delove, ali podržavamo i djecu. Podržavamo i djecu. Ovdje, što je rekla zadnji put, ministrica, znači tu ima pomaka, ne znam ja, sa jedne plaće na tri plaće, pa sa Vinko Vodanska mirovinu sa tri plaće na šest plaća, i tako dalje, broj sati, znači tu ima pomaka. Znači ima pomaka, nije to rešeno da nema i sad da mi čitam ovdje koji su članci. Ja sam rekao možda, točno je da postoji nepovjerenje, ovo što je napisano prema aktualnoj ministrici i tako dalje. Rekao sam ja, ovo je vlada, kako ste vi nazvali prošli put, tako u političkom zagonu, tehnička vlada. Onda ne morate očekivati ako je, kažete, jednom momentu tehnička vlada, ta vlada riješi stanje, odnosno ministrica, znači upravo vlada je ta koja treba pozmisliti kolektivni ugovor. I ja jesam da se čim prije potpiše, ja jesam da se ispune očekivanja onoliko koliko je to moguće od strane županijske vlade prema prosvjetnim djelatnicima, ali i djeca su naša zakljenuta. Ako počnemo pričati o realnom sektoru, onda je to sasvim neka druga stvar. Ja sam dugo godina u realnom sektoru i prema tome mogao bi ovdje ili svima nekima ispričati lekcije iz realnog sektora, kako se dolazi do zarade i plaće, kako trebate isplatiti nekome itd. Prema tome, treba podržati razgovore, nadam se da će se to vrlo brzo okončati. Evo ovdje ministar financija, on je nešto malo nervozan, proračun, ima neki primjer. Tako da se ja nadam da će se doći do tog pozitivnog rješenja i tako. Evo, u tom pravcu trebamo, ne sad, sad ćemo mi napasti, još je to dama tu, sad ću mi nju napasti ovdje kako ona da sve kriva. Nije to u redu. Krivi smo, svi smo krivi koji smo bili, ja sam kriv isto, ja sam bio u prošlom sazivu skupštine i tako dalje. Svi mi koji smo bili, smo mogli da riješimo da neke te stvari. Problem traje, evo ja se nadam da će se riješiti. Hvala. Zahvaljujem zastupniče Jurišić.